Jan, jesi li spreman? Da, Što si jutros prvo pomislio nakon buđenja? kava. Posljednja stvar koju napraviš na kraju dana. Skinem slušalice iz ušiju. Što si htio biti kad si bio mali? DJ. Da snimaš dokumentarac, o čemu bi on bio? O nečem iz Japana, vjerojatno. Najbolja stvar koja ti se dogodila ove godine? Iduće. Otkrij nam o sebi nešto što nitko ne zna. Radim jako dobar chia puding. To je, da. Posljednja pjesma koju nisi mogao izbaciti iz glave. Nekakav trap užas. Nekakav trap užas, ne mogu se sjetiti, ali da. U koje si doba dana najkreativniji? Po noći. U 3 riječi opiši svoj prvi nastup. Nespretan, dobar naravno,